Reći da će se nešto dogoditi ako se dogovore, isto je kao reći da je moja baka imala kotače, bila bi autobus. Jučer su se dogodila dva događaja zbog kojih sam pomislio da je dogovor još moguć. Predsjednika su pitali o alternativnom vodstvu. Predsjednik je rekao da su imali neka imena na umu, ali su ih uklonili, što znači da je mislio na ljude iz vodstva režima. To je rekao spontano. Potpredsjednik Vance je rekao da je cilj bio pokušati promijeniti način razmišljanja Iranaca, da bi shvatili da nikada ne mogu imati nuklearno oružje. Daddy Vance je u krivu administracije koje je, blago rečeno, sumnjičevo. Poslušajmo državnog tajnika Marksa Rubija i posebnog izaslanika Steva Witkoka. On samo želi sklapati dogovore. U redu, ne možemo ni posumnjati da on nekakav ratni huškač. Čak je i on rekao da smo otišli i pokušali, ali njihova polazna točka bila je tvrdnja da već imaju dovoljno obogaćenog urana za 11 nuklearnih bombi i da bi bili spremni za tjedan dana. Razlog zbog kojeg smo sada u ratu nije zato što Amerika nije htjela dogovor. Iran je odbio ozbiljno surađivati.